Pozdrav, ja sam Neo Inspektor Tomislav i u današnjem kratkom videu ćemo vam predstaviti BMW serije 1 116 dizel, 85 kW snaga motora, znači dizelski motor, 6 brzina je ručni mjenjač, specifična je crvena boja, znači metalik, peterovratna izvedba kao što možete vidjeti. Od opreme izvana bi vam izdvojio prednje i stražnje parkirne senzore, aluminijske naplatke, tonirana stražnja stakla, znači LCIE model od 2017. na novije. Što se tiče oštećenja, imate nekoliko manjih oštećenja. Tu bih istaknuo na prednjem braniku ova plastikica, ovdje na vratima kao neka udubinica, onda na stražnjem desnom blatobranu udubljenje, tako da to je ovo što bi vam istaknuo. Nekoliko elemenata je na vozilu lakirano, prošli smo ABC stup iznutra nismo utvrdili da je naknadno lakirano, već nekoliko elemenata izvana. Sad ću vam pokazati u praksi kako to izgleda. Znači, prisloni se ovaj uređaj, 135 mikrona, znači do oko 150 mikrona vam je tvornička boja, znači ova vrata nisu lakirana, krov nije lakiran, a nekoliko elemenata je znači prelakirano. Idemo sada na unutrašnjost. Unutrašnjost je u koži, bočnica sjedala, dole rub sjedala, volan, ručica mjenjača, sva stakla su vam na struju, auto ima dvoznosku automatsku klimu, navigaciju, sada ćemo startati vozilo. Znači, šestobrzinski ručni mjenjač, navigacija sa uređajem za dijagnostiku. Smo prošli elektroniku, idemo na stražnji dio vozila. Stražnja klupa, prtljažni prostor. Auto će vam već danas biti dostupan na stranici neostar.com. Možete ga financirati putem leasinga na period do 5 godina. U cijenu vam je uključeno šestomjesečno premium jamstvo bez ograničenja kilometraže, te ne plaćate trošak prijenosa. To bi vam bilo ukratko to. Za probnu vožnju nas kontaktirajte, na probnoj vožnji smo vam prisutni mi, tako da još jednom sve skupa prođemo kako biste lakše donijeli odluku o kupnji. Vidimo se, pozdrav!